Nika Turković, glazbena umjetnica u usponu, prepoznatljiva autorskog rukopisa i istančanog smisla za estetiku. Huawei MateBook X Pro, najbolji laptop u klasi, s novom razinom profesionalnih performansi. Huawei P40 Pro, vizionarska fotografija, smartphone s Leica kamerom, inovativnog dizajna i vrhunskih performansi, donose iskustvo bez granica, jer smo drugačije boje. Jer je umjetnost više od inspiracije ili sirovog talenta. Umjetnost je konstantna borba sa samim sobom, ali i sa svijetom koji nas okružuje. Umjetnost je hrabrost. Umjetnost je suradnja. Zato su Huawei kao mecena suvremene umjetnosti i T-Portal kao jedini medij koji podržava kulturu udružili snage i podržali mladi kreativni tim u stvaranju novog glazbenog hita. Stvorili smo jedinstvenu platformu i donijeli insajderski pogled na stvaranje pjesme, osmišljavanje i produkciju glazbenog spota. Huawei kao proizvođač state of the art uređaja budućnosti želio je profesionalnim korisnicima dokazati kako su njihovi uređaji pravi izbor kada se radi o dovođenju performansi na sam rub izdržljivosti. S naglaskom na jedinstvenost Huawei ekosustava koji povezivost više uređaja podiže na jednu sasvim novu razinu. Zato smo potražili mladi tim profesionalaca za koje riječ nemoguće ne postoji. Dali smo im kreativnu slobodu i Huawei uređaje u ruke. Ostalo je povijest. Kampanja je dala izvrsne rezultate i premašila sve zadane ciljeve. Prosječno vrijeme provedeno na stranici je 7 minuta i 52 sekunde, što je 89% iznad tržišnog prosjeka, 3,5 minute. Pregled videozapisa premašio je zadani cilj za 317%, a prikaza stranica za 153%. Društvene mreže su gorjele, pa je tako na Facebooku cilj premašen za 134%, a na Instagramu za 196%. Mikrosajt je generirao preko 115.000 pregleda stranica, a medijski doseg izašao iz okvira samog te portala, pri čemu je Earned Media nadmašio sva očekivanja. U godini koja je po mnogo čemu bila najizazovnija do sad, čitateljima smo ponudili sigurno utočište u glazbi. Pokazali smo kako kvalitetan sadržaj nema rok trajanja, a ovim jedinstvenim glazbenim projektom dokazali kako su za iskustvo bez granica potrebne boje. Kad smo drugačije boje, boje.